Šta pavaju? Ovo režu. To je kuhinja. Ja. Koje vrata je ova? Ili za 4 vrata? Ovo tu nije kuhinja, nego znam šta to je stepenica. Sad više nije žuta, vidiš da nije žuta boja? Kako nije? Pa drugačija boja, žuta je bila kad smo došli, a sad više nije žuta. Ok, ovdje su donijeli vrata, znači mi ćemo imati ovako. Ovo je parketa. Brian, no! Don't. Hoće nešto da izvadi. Go upstairs, go, come on, Brian. Brian, gledaš li? Šta hoće da kaže? Go upstairs. Go upstairs. Sad već nije žuta, to je bila. Sad su stavili vrata. Eto vidiš. Zašto su ovo stavili ovdje? A još nisu ufarbali. I don't know. Nisu popravili ništa. Šta nisu popravili? Ovo si stavili. Ovo nisu popravili. Vidiš da nisu ništa stavili između zida i prozora. Samo ostavljaju ovakvu rupu i that's it. Ne stavljaju ništa. Gdje bit će pločica, onda tamo su stavili ovaj drvo. Gdje neće biti pločica, tamo nisu stavili knjiga. Ova boja mi se sviđa, ali ona žuta nije mi se sviđa. Nemoj da skočiš. Kako je ovo to? Šta je to? Neku hranu. Hrana je bila u onom kesu. Što? Neki pobračica ili...
Šta on? To nije ormar, to je vrat. To su vrat. Ovi su otišli gore. Ko je otišao gdje? Pa ovi su otišli gore. Gledaj, gledaj. Kako su bili sretni. Kako su našli. Evo krap, kako su bili sretni. Go! Brian, don't eat this. No! To je njegova hrana. Hey! Brian, Go away from there. tamo ima banana. To nije ormar, nego ovo su samo su vrat. A šta je ovo velika ploča? Možda je ormar ovdje napravljen. Nije, to se ide doma. Možda ovo. A? Dole? Možda ovo ide negdje drugo. Ja mislim da će ovo biti tamo. Imaš sijalice. Ne znam kako se upale, jer nema nigdje prekidača. Pa negdje, kako ne? Imaju sijalice. Svugdje ima se. Again, get away from there. Ja ne znam gdje su našli, gdje su možda palka, ali glavno je sjeci. Fantastično. To je live.